Badmintonski klub Osijek u cijelodnevnom programu naticanja u kupu Hrvatske bio je domaćin u dvorani Zrinjevac, a moglo se vidjeti dosta zanimljivih i neizvjesnih mečeva u ovom atraktivnom i brzom sportu. U trećem krugu kupa Hrvatske nastupili su predstavnici šest hrvatskih klubova, među kojima i šest članova domaćeg Osijeka. Nisu osjećani imali puno sreće u ždrijebu, ali osvojili su jednu medalju. Zaslužila ju je jedina ženska predstavnica badmintonskog kluba Osijek Jasenka Augustinović, koja je u igri ženskih parova sa jom Žubrnić iz Fleksa Zagreb osvojila brončano odličje. Pobjednica trećeg kruga kupa u singlu bila je Nikolina Dimić iz Medvedgrada Zagreb, dok je Jasenka završila kao šesta. U muškoj konkurenciji najbolji je bio kao i u prva dva kruga zagrebčanin Filip Špoljarec iz Medvedgrada. Najbolji osječki igrač u ovome sportu i devetorostruki osvajač grada Osijeka Goran Humel nije imao sreće u ždrijebu i u pretkolu je dobio bivšeg državnog prvaka Nevena Richtara iz Velike Gorice. Goran je izgubio sa 2 te nije mogao više od 17. mjesta. Veteran Bruno Barto osvojio je 10. mjesto, Boris Winkler bio je 12. Tomislav Tobijas 15. a Zlatko Weber 18. U igri muških parova Humel i Bart završili su kao šesti, a Tobias i Weber deveti. Sljedeći nastup osjećani imaju krajem studenoga ove godine u Sarajevu, kada je na programu treći krug regionalne Adalike.